I stražujemo desetke slučajeva u kojima su, po našem mišljenju, novinari bili ciljana meta. U slučaju Izama Abdelah, novinara Reutersa ubijenog na granici s Libanom, postoji znatan broj nezavisnih izvještaja koji ukazuju na to da je na sebi imao jasno vidljive oznake pres, da je bio s ostalim kolegama u području koje je poznato mjesto s kojeg novinari izvještavaju, no ipak je pogođen u izraelskom napadu. Postoji još nekoliko slučajeva koje istražujemo. Izrael je već dugo država koja je najviše polarizovana. Radila sam kao novinarka 25 godina i dugo je to zemlja, odnosno pitanje, oko kojeg se najviše razilaze međunarodni mediji i međunarodni političari. Iznenađuje to što smo vidjeli toliko oklijevanja da se javno izrazi podrška našim kolegama novinarima u Gazi, koji rade posao na koji se međunarodna novinarska zajednica ne oslanja u cijelosti, kako bi te informacije o ratu u Gazi plasirala u javnost.